Lijepi pozdrav, dobar dan. Dakle, ono što je tema današnje presice, a to je zaključak koji smo mi u ime kluba uputili u saborsku proceduru, a to je da nadležno ministarstvo osigura psihološku pomoć za svu djecu u osnovnim i srednjim školama. Ne želimo ovdje zaista niti govoriti o bilo kojem pojedinačnom slučaju, jer ne treba govoriti o pojedinačnom slučaju, ali trebamo jasno reći sljedeće, a to je da smo to već u ovoj vladi, vladama Andreja Plenkovića zatražili, da nikad taj zaključak nije došao do saborske rasprave, a napravili smo i analizu što je u međuvremenu ministar Fuchs učinio. Dakle, prva analiza je analiza Instituta za društvena istraživanja kojim je obuhvaćeno 2700 učenika i gdje je analiza pokazala da je COVID-19 i potres na područjima koji su zahvaćeni potresom negativno utjecala na živote učenika, pogotovo na njihovu motivaciju i na njihovo mentalno zdravlje. Posebno je nakon toga su nastala depresivna, anksiozna stanja kod učenika te različiti fobije i strahovi. Ono što moram reći da su napravljene u međuvremenu dvije stvari, a to je da je prema podacima koje smo dobili od Ministarstva znanosti i obrazovanja u veljači 2023. u 920 osnovnih škola bilo zaposleno 435 psihologa, a u 423 210 psihologa. To otprilike znači da još uvijek 130.000 osnovnoškolaca nema pristup psihološkoj pomoći, odnosno da imamo jednog psihologa na 925 učenika. U međuvremenu je i ministar Beroš krenuo sa onim mobilnim timovima po domovima zdravlja i vidi čuda, prema podacima krajem prošlog mjeseca u 5 domova zdravlja, slovom i brojkom 5 u Republici Hrvatskoj je to bilo organizirano. Dakle, ako ima volje, ako ima želje, ako prepoznaješ problem, onda je to moguće organizirati. Ono što smo u javnom prostoru imali prilike čuti, to je slučaj jednog djeteta u gradu Zagrebu i ne treba na jednom slučaju bazirati sve dalje, ali rezultat i način na koji je ministar Fuchs reagirao je da roditelje proglasio da su krenuli u balvan revoluciju. Ili ministra Primorca koji kad je bio na rebalansu proračuna je rekao da Hrvatskom, kao što on ima prilike vidjeti, ne bauljaju beskućnici ili ljudi s problemima. Ono što je apsolutno nedopustivo i na to ukazujemo kao nešto što ministri si ne bi smjeli dopustiti i premijer Plenković na čelu ove vlade još manje. Ali ono na čemu ćemo inzistirat ćemo do zadnjeg daha, a to je da se djeci u osnovnim školama i srednjim školama osigura adekvatna psihološka pomoć. Razumni smo, razumijemo da nije moguće zaposliti svud psihologe, ali organizirati mobilne timove koji bi onda radili po pojedinim školama i koji su isključivo namijenjeni za škole je moguće organizirati i treba organizirati. Ako napravimo krive korake, a vidimo da onako lijepo krivim korakcima idemo direktno u provaliju, u osnovnim i srednjim školama kasnije će biti kasno. Dakle, ovaj zaključak nije formalni zaključak, ovaj zaključak je apel prema premijeru Plenkoviću, prema resornom ministarstvu, pomognite djeci, pomognite u osnovnim i srednjoj školi sad, odmah osiguravajući adekvatnu psihološku pomoć. Hvala lijepo.